Dobar dan svima. Poštovani gradonačelniče grada Zagreba, gospodine Tomaševiću, poštovani gospodine Bogdanović, predsjedniče uprave ZET-a, poštovani predstavnici medija, kolegice i kolege, dobrodošli u Končar električna vozila. Ovom prilikom kratko bih htio zahvaliti gradu Zagrebu i ZET-u što su ponovo Končar električnim vozilima povjerili proizvodnju daljnjih 20 tramvaja za grad Zagreb, što je rezultat sudjelovanja u postupku, međunarodnom postupku javne nabave. Prošle godine u lipnju smo potpisali prvi ugovor za isporuku 20 niskopodnih tramvaja. Neke od tih tramvaja vidite ovdje iza nas, a u našoj tvornici imamo već 7 kompleta tramvajskih konstrukcija u različitim fazama gotovosti. Treba istaknuti koliko su ovakvi ugovori, ovakvi projekti značajni, znači za Končar, za gotovo 1000 ljudi u različitim poduzećima grupe Končar koji participiraju u segmentu tračećih vozila, koliko su ovi projekti značajni za sve naše partnere kojih je više desetaka sa stotinama zaposlenih u Republici Hrvatskoj. Ovakvi projekti omogućavaju nam daljnji razvoj novih proizvoda, ulaganje u znanje, ulaganje u razvoj, omogućavaju zapošljavanje stručnih ljudi od proizvodnih radnika do naših projektanata u svim segmentima, znači proizvodnje i projekta. Ovakvi projekti osiguravaju perspektivu i stabilnost brojnim obiteljima u Republici Hrvatskoj. Ponosni smo, to često ističemo, što su ovi tramvaji rezultat vlastitog razvoja u grupi Končar. Svi vitalni sustavi, podsustavi, komponente proizvedeni su u poduzećima grupe Končar.